Poštovani potpredsjedniče Sabora, kolegice i kolege, dok se političari javno i strastveno mire po Kninu, mladi se javno i još strastvenije mlate po Vukovaru. Uobičajenu proslavu Dana pobjede, domovinske zahvalnosti i hrvatskih branitelja ove su godine HDZ koju je utemeljio dr. Franjo Tuđman i SDSS kojeg je osnovao ratni zločinac Goran Hadžić pretvorili u komemoraciju s ciljem velike pomirbe Srba i Hrvata. Od te kvazi pomirbe ni jedni ni drugi nemamo nikakve koristi. I svi znamo da Plenković i Pupovac to čine samo iz osobnog interesa. Plenković kako bi ostao premijer, a Pupovac kako bi i dalje zadržao poziciju i uz nje vezane privilegije. Stvarni problemi se prešućuju. Nitko u toj pomirbi nije prozborio ni riječi o pitanju odvojenog školstva koje najviše dijeli mlade Hrvate i Srbe. A da se potrude hrvatsku i srpsku djecu staviti po hrvatskom programu, smjestiti u isti razred i učionicu, što ne bi bilo tako lako, ali bi bilo vrlo korisno. Možda bi se među djecom uz povremene sukobe, vjerujem da bi bili nižeg intenziteta nego se misli, razvijala i dječja prijateljstva, zajedničko učenje, igranje i odlasci na rođendane. Neke od njih bi sigurno i ostala i trajna prijateljstva kakve smo svjedočili kroz Domovinski rat kao najdrastičniji primjer, a inače. Da je Plenkoviću i Pupovcu do istinske pomirbe ovo bi prvo učinili ili na ovome radili. No ovaj ozbiljan problem, kao uostalom i svaki drugi problem, može riješiti samo onaj tko ga istinski razumije i tko ga želi riješiti. Nažalost, spomenuti dvojac od ovoga samo pravi prigodnu predstavu, i to lošu predstavu. To govorim zato što aktualna vlast sa svojim partnerom i ovakvom politikom to goruće pitanje nikada neće otvoriti niti riješiti. Tragedija je da mladi Srbi, građani Hrvatske, poznaju Hrvatsku, svoju domovinu, do trgovačkog lanca u Osijeku, gdje ih roditelji povremeno odvedu u šoping. A na školske ekskurzije i uobičajena školska putovanja odlaze isključivo u Srbiju i po Srbiji. Možda za ovo uz ideološki postoji i praktičan razlog, jer su ekskurzije po Srbiji puno jeftinije. Pod izlikom ekonomske opravdanosti i uštede uvijek se odabere destinacija u Srbiji. Zato nam srpska djeca u Vukovaru i okolini odrastu, a da ne upoznaju svoju Hrvatsku dalje od spomenutog shopping centra u Osijeku. Da vukovarska djeca, Srbi i Hrvati, zajedno slušaju predavanja, zajedno uče i prepisuju jedni od drugih i u zajedničkim sportskim i slobodnim aktivnostima nauče tko je od njih dobar vratar, tko je od njih dobar napadač ili čistač, ili u košarci tko je playmaker, tko je krilo, a tko centar. Na to bi potrošili dosta međusobne energije. Manje bi ostalo za mržnju i sukobe. A ovako, kada je sve što jedni o drugima znaju, da je jedan Hrvat, a drugi Srbin, i da je vrijeme stalo u pokolju na Ovčari, što im je drugo na umu nego se strastveno mlatiti, pa i onda kada ih političari mire. Hvala vam lijepo.